Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, i dobrodošli u novo 19. po redu izdanje emisije Hrvatska košarka. I ovaj ćemo se put, naravno, kao u ostalom i uvijek do sad, najviše baviti hrvatskom klupskom košarkom, kako onom HT Premier Ligom muškaraca, tako ćemo, naravno, imati i osvrt na ženska košarkaška zbivanja. Međutim, ipak vijest dana, odnosno vijest ovoga tjedna, dolazi sa reprezentativnog plana, a to je vijest da Veljko Mršić više nije izbornik hrvatske košarkaške reprezentacije. Ova informacija došla dosta blizu sljedećeg kvalifikacijskog ciklusa. Naime, krajem veljače Hrvatska igra dvije utakmice protiv Švedske, dvije vrlo bitne utakmice, kada znamo da smo prva dva susreta izgubili i da više nema prava na kiks, i tu je vrlo zanimljivo tko će preuzeti reprezentaciju u ovakvoj situaciji. Sve bi trebalo biti jasnije u sljedećih nekoliko dana i po pitanju imena novog izbornika. Međutim, idemo sada na klupska zbivanja i tu, nažalost, koronavirus uzima svoj danak u smislu otkazivanja, odnosno odgoda utakmica. Mi smo bili na jednoj odgođenoj utakmici koja je trebala biti odigrana još tamo sredinom studenog prošle godine. To je bio dvoboj u Domu sportova između CD Vite Junior i Zaboka, jedna zanimljiva utakmica u kojoj se dogodio preokret i u kojoj je CD Vita uspjela pobijediti i nastaviti svoj pobjednički niz. U ostalom, više i opširnije o tome uz izjave aktera u sljedećoj reportaži. Da je prije svega teška utakmica. Zabok ima dosta kvalitetnih pojedinaca. Mislim da je igraju atipičnu košarku, small ball, gdje svaki igrač može popati i pogađati izvana. To nam je stvaralo određene probleme, pogotovo Levanić Kutni, koji je pogodio, imao je 100% za šut. Međutim, više me je brinula inertnost mojih igrača, jer smo primili 30 poena i bili smo loši defanzivno, energetski. Ono što možemo biti zadovoljni je onaj drugi dio poluvremena, gdje smo odigrali puno bolje, prije svega agresivnije na lopti, gdje smo našli petorku koja se borila, koja je bila bolja nogama, i na kraju koncentracije zadnjih 5 minuta, gdje smo stvarno odigrali dobru odbranu protiv, opet kažem, jedne dobre ekipe iz Zaboka, koja ima stvarno od Gunjine, ne znam, Budimira i cijele te ekipe. Mislim da imaju jako, jako dobar rastor i u zadnje vrijeme jako dobro igre. Ja mogu samo čestitati mojim momcima. U ovom trenutku imamo 12 pobjeda i 3 poraza. Izgubili smo samo, ajmo reći, veliki od Zadra dva puta, jednom od Splita. Moram biti prezadovoljan s onim kako igrači igraju, prezentiraju. Mislim da igramo dobru košarku i to je ono što me raduje. Kao što ste rekli, rezultat ne pokazuje stvarno stanje kako je bilo na utakmici. Nam je četvrta utakmica u dva tjedna, izlazimo iz korone, dosta igrača iz ozljeda, malo smo potrošeni,
A Zabok je isto odlična ekipa i dosta smo se namučili, ali mislim da smo na kraju skupili snage, koncentracije i zasluženo slavili. Četiri vezane pobjede sada, unatoč tome što ste u zadnje vrijeme imali dosta problema i sa ozljedama, a naravno i sa koronom. Pa naravno, ne samo mi, nego sve ostale ekipe, vidite što se dešava u okruženju, mislim, odgađaju se utakmice, međutim mi smo imali taj dio gdje nam dosta igrača imalo viroze, gdje smo jednostavno bili prisiljeni igrati sa manjim rosterom kao što smo igrali protiv Sonika, gdje smo i te utakmice izvlačili prije svega karakterom i to pokazuje da ekipa ima karakter. Opet kažem, ja sam ponosan na ove momke. Na svaki dan kako napreduju svi ovi mladi igrači, kako napreduju kod tim i pokazuju karakter na terenu. Velike ekipe i dobijaju ovakve utakmice kad se na kraju krajeva ne igra dobro. Spominjali ste te odgode utakmica, danas je stigla i službena obavijest da nećete igrati ponedjeljak, je odložena utakmica protiv Cibone. Kakvi su sad onda daljnji planovi, imat ćete nešto više vremena do sljedećeg susreta? Ja mislim da ćemo, ako ne ubacimo neku od ovih odgođenih utakmica, imamo 10 dana do sljedeće utakmice, što opet predstavlja jedan problem. Da smo ušli taj takmičarski ritam svaka tri dana. Međutim, šta je tu je? Mi ne možemo na to utjecati. Cibona ima, ne znam, 4-5 zaraženih igrača, tako da s te strane odigrat ćemo, ne znam kad poslije, ali bit će nam sigurno zgusnut raspored. Tako da treba odigrati kup Hrvatske završnicu, tako da s te strane na one stvari koje ne možemo utjecati, nećemo o njima puno razmišljati, a s druge strane imat ćemo vremena da treniramo nešto, da se igrači osveže malo i to je to, da čekamo sljedeću utakmicu spremno. No, imali smo stvarno masu ozlijeđenih igrača, zaraženih igrača. Na treninzima bi se krpali sa dečkima iz omladinskog pogona. Ali evo, konačno smo da smo kompletni i ušli smo u ovaj pobjednički niz, jel, od 4 pobjede i nadam se da ćemo tako nastaviti. Sada je odgođena utakmica koju ste trebali igrati u ponedjeljak protiv Cibone, spremate se dalje. Uskoro će tamo sredinom veljače doći i završnica kupa Krešimira Ćosića. Pa jeste, evo, Cibona također, jel, muku muči sa koronavirusom. Svakako, prijat će nam ovo, malo ćemo se rehabilitirati, odmoriti. A što se tiče kupa, mi idemo u svaku utakmicu maksimalno da pobjedimo pa dok nas dovede i kažem zašto ne bi osvojili kup. Kako ste zadovoljni svojom formom? Došli ste u CDVitu ove sezone, postali ste povremeni reprezentativac Hrvatske. Pa jeste, mislim, prije pola godine ja sam razmišljao da se prestanem baviti košarkom i da nastavim studirati, paralelno i studiram. Međutim, stigla je pozicija Devite, to jest uspjelo je se iskombinirati to sa mojim bivšim klubom. I ovdje mi je, da kažem, savršeno stvarno od uvjeta, smještaja, hrane, odlična ekipa, odlični treneri, vrhunski uvjet na euroligaškom nivou i stvarno mi je čao što sam član CDVite junior. Izuzetno smo zadovoljni, znači na pragu smo ostvarenje onoga našega prvoga cilja, to je ulazak među 6 i da sa mladom ekipom, kvalitetno, konkurentno igramo protiv svih ekipa. Danas je utakmica protiv Zaboka, bio je dosta veliki čak za ostatak, neki 15-ak razlike, ali evo, uspjela je CDVita u nastavku preokrenuti. Ono što krasi našu ekipu je karakter, znači bez obzira što smo gubili 15 razlike, dečki su pokazali karakter, počeli su igrati obranu iz čvrste obrane, dobili smo par lakih poena, dobili smo sigurnost u napadu i na kraju mislim zasluženo pobjedili. Što se tiče tih mladih igrača, vidjeli smo, malo prije smo razgovarali sa Batinićem, između ostalih, on je govorio da se čak prije par mjeseci razmišljao da se može posvetiti samo studiju, da se ostavi košarka. Danas je došao i nadomak čak hrvatske reprezentacije. Dosta tu mladih igrača koji su podigli svoju kvalitetu izvedbe i koji napreduju tim nekim krupnim koracima. Je, mi kad smo razmišljali, kad se i CDVita junior u Zagrebu i kao pokretala kao klub, naša ideja je da imamo razvojnu ekipu koja će biti
utemeljena jedna košarkaška akademija koja pokreće od naših škola košarke kroz svih razvojnih ekipa od U13, U15, U17 i U19 i kruna toga je seniorska ekipa i cilj nam je stvarno da imamo što mlađu, što potentniju ekipu, znači dečke koji će uz iskoristiti maksimalno uvjete koje imamo u domu košarke uz kvalitetne trenere dobiti priliku jednostavno ovoga zaigrati na jednom profesionalnom nivou i danas sutra zarađivati određene novce ovoga na jednom višem nivou. Što se tiče rezultata, Liga za prvaka je već naravno osigurana, ima li tu nekakvih ambicija i kup, naravno ćete igrati? A gledajte, onaj ko se bavi sportom uvijek mora imati ambicije. Tako da mi jednostavno idemo iz utakmice u utakmicu, mi imamo naš jedan plan za sezonu, na dobrom putu smo ga da ga ostvarimo, ali u slučaju da se nam otvori prilika, mi ćemo u svaku utakmicičnu pobjedu. Dobili ste ove sezone i novog trenera, sad čini se da Mulo Merović radi odličan posao? Mi kad smo razmišljali za sljedeći korak u našem klubu, znači kad smo ušli u Premier ligu, napravili smo jedan trogodišnji plan, potpisali smo sa Damirom ugovor na 3 godine, jednostavno smatrali smo da je on trener koji svojim iskustvom i karakterom može adekvatno voditi mladu ekipu. Osim što ste trener CDVite, bili ste i dio stručnog stožera u hrvatskoj reprezentaciji, evo danas je obznanjena ova vijest da Veljko Mršić više nije izbornik, vaš neki komentar, s obzirom na to da nas uskoro očekuje kvalifikacijska utakmica za svjetsko prvenstvo. Mislim da je za sve nas bio to šok, mislim da s te strane saznali smo da Veljko ide u Španjolsku, ponovno Breogan, tako da sigurno da neće biti lako. Mislim, bez obzira ko bude, čekaju nas dvije teške utakmice protiv jedne Švedske koja je jaka. Prije svega morat će se svi mentalno spremiti i da se spremimo psihički za utakmicu koja će biti odlučujuća. Ono što je problematično da vidimo ko će igrati, ko će dolaziti. Mislim da u ovom momentu niko ne zna šta će se dešavati. Prije svega mora se odlučiti ko će biti novi izbornik i on će najvjerojatnije odlučiti šta, kako i kako idemo dalje, to je to. Možda je vi u ulozi novog izbornika? Za sad još ništa, mislim da u sljedeći dan, dva trebalo bi da se razgovara, da vidimo šta, kako, koje su naše uloge, pošto ja sam kao pomoćnik bio tamo. Vidit ćemo, to je na ljudima iz saveza, jednostavno da oni odluče na koga će baciti karte, ko je taj koji, bez obzira ko bio, mislim da nas čeka jako, jako te, jer ovo je moment koji je dosta bitan, 0-2, ako se izgubi utakmica od Švedske, onda smo u dosta teškoj situaciji, blizu smo ispadanja sa svjetskog prvenstva. Međutim, vidjet ćemo šta u sljedeći dana, bit će puno više informacija, tako da ćemo puno više detalja. HT Premier Liga nastavlja se i ovog vikenda utakmicama 18. kola. Međutim, naravno, uvijek je tu u zraku pitanje koronavirusa i testiranja i koliko će zapravo utakmica od onog planiranog biti odigrano. Tako recimo, nažalost, u zadnjem 17. kolu su odigrane tek 2 utakmice, 4 su čak bile odgođene zbog zaraza klubova. U ovom kolu koje počinje u petak, a igra se sve tamo do onog sljedećeg ponedjeljka, za sad ono što smo znali u trenutku snimanja ove najave da je odgođen dvoboj između CDVite Junior i Cibone, a evo što možete pratiti tijekom idućeg vikenda. Sljedeće 18. kolo Hrvatski Telekom Premier Lige počinje u petak s 2 utakmice. Split na Gripama dočekuje vrijednosnica Osijek, a Furnir je domaćin Alkaru. U subotu bi trebala biti odigrana 1 utakmica Adria Oil Škrljevo protiv Gorice. U nedjelju nas očekuje dalmatinski derbi između Zadra i Šibenika, te utakmice između Zaboka i Sonik Punta Mike. Kolo je trebalo biti zaključeno u ponedjeljak zagrebačkim derbijem između CDVite Junior i Cibone, ali ta je utakmica odgođena zbog zaraze nekolicine igrača Cibone koronavirusom. Preostaje nam samo nadati se da će COVID zaobići ostale klubove i da će utakmice biti odigrane prema predviđenom rasporedu. Podsjetimo se i kakvo je stanje na ljestvici nakon odigranih 17 nepotpunih kola.
Zadar je vodeća momčad lige s 13 pobjeda i 2 poraza. Split također ima dvije utakmice manje, ali i pobjedu manje od Zadrana. Cervita junior je na 12-3, a Cibona na 11-5. Od momčadi s pozitivnim omjerom tu je još Gorica, koja ima 9 pobjeda i 7 poraza. Adria Oil Škrljevo je na istom omjeru pobjeda i poraza, ali i tek 14 odigranih susreta. To je 6 klubova kojih prema trenutačnom plasmanu ide u ligu za prvaka. Nekakva izgleda da se uključi u borbu za gornji dio ljestvice ima Zabok sa 6-10. A slijede ga Vrijednosnica Osijek, Šibenka i Sonik Punta Mika koji imaju pobjedu, ali i utakmicu manje. Predzadnji je Furnir s omjerom 4-12, a zadnji Alkar koji je u dosadašnjem tijeku sezone ubilježio 3 pobjede i 13 poraza. I u ženskoj košarkaškoj ligi, nažalost, nedaće nevolje s koronavirusom, pa je tako proteklog vikenda igrano 12. kolo, ali je odigrana tek jedna jedina utakmica, ona između Raguze i Splita. Sve ostale su, nažalost, odgođene za neka bolja vremena. Također, Raguza je tijekom tjedna odigrala jedan zaostali susret od ranije u Šibeniku. Međutim, bez obzira na to, naravno, posvetili smo svoje minute i ženskoj košarci, zanimljiva je borba za vrh, izgleda da bi moglo biti ove sezone dosta neizvjesno. Tu je nekoliko klubova koje su u borbi za prvu poziciju. Opširnije o svemu tome Juraj Čajavec. Nažalost, zbog epidemije koronavirusa odigrane su samo dvije utakmice, i to jedna na Gospinom polju, a druga na Baldekinu. U obje je sudjelovala Raguza. U prvoj utakmici Raguza-Split. Raguza se dosta namučila sa mladom ekipom Splita, no na kraju su aktualne prvakinje slavile sa rezultatom 60-50. Najbolje u ekipi Cvetane Matić bila je Romana Stojanović sa 18 poena, a uz nju istakla se Iva Todorić sa double-double učinkom 14 poena i 11 skokova. Dok je svoj obol pobjedi dala i Nikolina Pavić sa 14 postignutih koševa. Kod Spličanki najbolja bila Visković sa 14 poena, a dvoznamenkaste su još bile Dujić sa 13 i Mašić sa 11 koševa. Aktualne prvakinje su imale uzbudljiv tjedan. Nakon pobjede protiv Splita, napokon su odigrale i zaostalu utakmicu protiv Šibenika na Baldekinu i potvrdile ulogu favorita pobjediši rezultatom 75-51. Najbolje je bila Iva Todorić sa double-double učinkom 17 poena i 17 skokova, a dvoznamenkasti učinak imale su još Pavić koja je ubacila 18 koševa, zatim Stojanović 14 i Miloglav sa 10 poena. Kod Šibenika sjajna je bila Tilford sa 23 koša, međutim nedostajalo je potpore sa strane i ovo je već 9. poraz Šibenika ove sezone. Pogled na tablicu, Raguza je prva sa 10 pobjeda i 2 poraza, Plamen, Požega, Medvešćak i Trešnjevka imaju isti omjer od 9 pobjeda i 2 poraza, Košarkaška akademija Žana Lelas je na 5. poziciji, Zagreb na 6. Split i Pula imaju isti broj pobjeda, njih 4, zatim slijedi PSV, Mursa i Šibenik dijele 10. odnosno 11. poziciju sa 2 pobjede i 9 poraza, a posljednji je Brod na Savi sa samo jednom pobjedom ove sezone. Raspored 13. kola, nadamo se da neće biti neugodnih iznenađenja u vidu koronavirusa i da će se odigrati sve utakmice. Plamen Požega bi trebala dočekati Brod na Savi, Zagreb Mursu, Pula bi trebala igrati protiv Raguze, Trešnjevka Rijeka, Split Medvešćak i Šibenik Košarkaška akademija Žana Lelas. I bilo bi to sve u ovoj emisiji, poštovani gledatelji. Hvala vam na pozornosti. Družimo se ponovno, naravno, za tjedan dana uz želju da situacija s koronom bude bolja, odnosno da što manje utakmice bude odgađano, da ih što više gledamo, da ih se što više odigra. Za tjedan dana je na rasporedu jubilarno 20. izdanje emisije Hrvatska košarka. Ponovno, naravno, donosimo sve najaktualnije, najnovije vijesti iz klupske košarke, a također vjerujemo da ćemo do tada i znati ime novog izbornika reprezentacije. Pratite nas u međuvremenu, naravno, u programu Arena Sporta, ali i na našem Instagramu. Do sljedećeg tjedna. Lijep vam pozdrav!